8 hrvatskih branitelja sa Senjskoga područja odlučilo je iskoristiti poticaje Ministarstva branitelja i osnovati braniteljsku zadrugu USKOK. Prilikom osnivanja 2006. godine od ministarstva su dobili novčanu potporu u iznosu od 150.000 kuna. To su branitelji koji se bave ribarstvom i lovom u Velebitskom kanalu, znači sa selektivnim alatima. Znači izlovom mrežama, stajačicama, palingarima i vršama. I to je bio jedan logički slijed, jer plasman te naše ribe koju se izlovilo nije se moglo plasirati. S problemom plasmana ribe suočavao se i branitelj Dražen, koji se ribarstvom profesionalno bavi već 10 godina. Kako cijela njegova obitelj živi od mora, odlučio se pridružiti svojim suborcima i prijateljima u zadruzi. Zadruga nam je najviše pomaže u zimi, kad je teži plasman ribe ovdje. Sad u ovom periodu ljetnom nemamo problema sa plasmanom ribe, ali već od sredine 9. mjeseca pa kroz zimu imamo dosta problema i sa cijenom i sa otkupom. Tu uskoči zadruga i jedan dio rješava se u Zagrebu i na njegovom tržištu. Zadruga USKOK prije nekoliko godina postala je i referalni centar Ministarstva branitelja te intenzivno radi na programima stručnog osposobljavanja i samozapošljavanja branitelja i njihove djece. Sudjelovala je i u izradi programa koji služe za umrežavanje zadruga. Braniteljska zadruga USKOK je prije 2 godine izradila interaktivnu bazu podataka koja bi poslužila za umrežavanje braniteljskih zadruga. Znači, radi upravo što smo do sad pričali, radi lakšeg plasmana i stvaranja 3K. Znači, 3K su količina, kvaliteta i konstanta koja je neminovna za neki ozbiljniji rad i suradnju sa korporacijom. Još jednom, za ove se branitelje rad pokazao najboljom terapijom.